Hrvatske te poštovani visoki vojni civilni uzor. Dame i gospodo, sada će pripadnici zapovjedništva specijalnih snaga izvesti pokažnu vježbu nekih tehnika iz procedura bliske borbe sa elementima iz borilačkih veština. Bliska borba uz uporabu tehnika iz borilačkih veština je taktički koncept kada se naoružani operativac specijalnih snaga upusti u borbu na blizinu sa dvoje ili više naoružanih ili golorukih boraca, pri čemu operativac može primijeniti smrtonosnu ili nesmrtonosnu silu. Situacija u kojima se operativci specijalnih snaga mogu naći i primijeniti tehnike iz borilačkih veština u bliskoj borbi su prilikom provođenja protupobunjeničkih operacija, prilikom uspostave nadzorne točke, zatim prilikom zauzimanja objekata i prostorija te uspostavljanja kontrole nad osobama unutar njih. Ili pak prilikom uklanjanja stražara kada je neophodno da bi se pristupilo prema neprijateljskoj lokaciji ili pobjeglo iz zarobljeništva. Početak prikaza radne točke iz bliske borbe započet će prikazom tehnike, egzekucije i uklanjanja stražara. Ključno za uspjeh ove zadaće je pažljivo planiranje, korištenje slabe vidljivosti kao manje stražare u pažnju, dovoljna pozadina koja sprječava izloženost obrisima, te korištenje vještine prikradanja da bi se neprijatelju pristupilo neopaženo. Prikradati, motreći okoliš u ležećem položaju, po stazi po kojoj se kreće, prstima ruku čisti tlo ispred sebe, da bi kasnije u taj siguran prostor stavio svoj idući korak. Držeći svoju siluetu, što je moguće niže, operativac iz onih hlada i proračunati brutalni napad na svoju specifičnu metu. Sljedeći prikaz je borba noževa. Nož ili bajunet kada se ispravno koriste su smrtonosno oružje. Znanje o korištenju tehnika borbe sa nožem operativcu specijalnih snaga veoma povećava sposobnost da pobjedi ili preživi u borbi ukoliko iz nekih razloga ne koristi vatreno oružje. Po svom postanku, svi su sportovi kao i sportske igre nastale na temelju borilačko-ratničkih igara kojima je bio cilj uspoređivanje i ogledavanje tjelesne pripremnosti te obrambene sposobnosti, ali isticanje osobne hrabrosti. Borilački sportovi se pak razvrstavaju prema raznim primjenama borilačkih tehnika, sadržanim u njima te načina borbe i sudačkim pravilima. Tako da se danas brojni različiti borilački sportovi vježbaju u vojskama širom svijeta. U zapovjedništvu specijalnih snaga, osim temeljne borilačke vještine jiu-jitsu, koja nije transformirala u sport, nego i dalje ostala vojno-ratnička vještina, njeguju se različiti borilački sportovi poput boksa, kickboksa te takozvane slobodne borbe u kavezima, hrvanja i džuda. U ovom dijelu prikaza operativci zapovjedništva specijalnih snaga će prikazati sportske elemente boksa i kickboksinga, čije vježbanje povoljno utječe na razvoj psihomatskih sposobnosti i zdravlja, djeluje na um i crte ličnosti, te razvija skladnu i socijalno pogodnu osobu. Poznavanje borilačkih vještina spada u temeljnu i obaveznu obuku svih pripadnika vojske, bez obzira na njihovu ulogu ili trenutni položaj na kojem se nalaze, kao i zadaće koje obavljaju. Nadalje slijedi prikaz koji se odnosi na jurišnu pušku VHS-2 kao temeljno oružje u oružanim snagama Republike Hrvatske. Ovdje će se sada prikazati neke tehnike iz borilačkih vještina koje su operativci specijalnih snaga dizajnirali za ovu pušku, integrirali ih za blisku borbu u situacijama asimetričnog ratovanja
kada se ne zahtjeva eskalacija smrtonosne sile. U takozvanom pullbam svojstva ovog oružja gdje su mehanizam za ukidanje spremnih smješteni iza pištolskog rukohvata, što je različito u odnosu na klasične konstrukcije ručnih pušaka, BHS-2 je zahtjevala i razvoj novih tehnika bliske borbe. Stoga će operativci specijalnih snaga s oružjskom puškom VHS-2 izvesti sve tehnika i postupaka kada budu napadnuti različitim načinom zgrabanja za opremu, odjeću, tijelo ili oružje, zatim neke tehnike poluga ili zaključavanja ekstremiteta, tehnike bacanja udaraca te kontrole protivnika na tlu. Kako bi sve ovo skladno i funkcioniralo, operativci specijalnih snaga moraju izvrsno poznavati borilačke vještine te rukovanje sa osobnim naoružanjem maksimalno poštivajući mjere sigurnosti. U završnoj fazi radne točke iz bliske borbe operativci će prikazati tehnike goloruke borbe koje obuhvaćaju hvatanje i kontrolu napadača, udarce rukama i nogama u specifične lako povredljive točke na ljudskom tijelu te završno bacanje i kontroliranje napadača na tlu. Zapovjedništva specijalnih snaga iz bliske borbe slijedi borilački pozdrav koji utemeljuje domoljublje, poštenje i privrženost teškoj i neprekidnoj obuci kako bi se operativci specijalnih snaga bili sposobni ispuniti sve zadaće koji se pred njih postave. Zahvaljujemo na pažnji. Poštovani dame i gospodo, sljedeća vježba je prikaz rada i obučenosti vodiča.